Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbana u 11 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman, naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. U organizaciji općine Novo Sarajevo, a povodom okončanja osnovnoškolskog obrazovanja, maturanti osnovnih škola su iz ove općine prodefilovali kroz Wilsonovo šetalište do otvorene scene i tako obilježili završetak jednog svog poglavlja u životu. Svi učesnici ove manifestacije su bili obučeni u bijele majice, koje su tokom šetnje ispisane raznim porukama za trajno sjećanje. Smijeha i zabave nije nedostajalo. Ovom divnom povodu priključio se i načelnik Hasan Tanović, koji je maturant zaželio puno sreće u nastavku njihovog života. Prelijepa slika je ovdje, sad smo na ovom početku Wilsonovog šetališta u blizini općine Novo Sarajevo, gdje se okupljaju maturanti. 8 novosarajevskih osnovnih škola plus privatna škola, prva privatna Isabek Isaković, i ako nam se pridruži, ja nadam se da će se neko pridružiti iz centra Vladimir Nazor, i njih smo pozvali praktično 10 osnovnih škola na teritoriju općine Novo Sarajevo, a općina Novo Sarajevo evo pokušava na ovaj način prvi put da napravi jedan defile, da okupi sve te maturante završni razred, deveti razred osnovnih škola na jednom mjestu, da prođu kroz ovo prelijepi ambijent Wilsonovog šetališta. Hvala Bogu, imamo ovako lijepo vrijeme i sretni smo zbog toga, da se još jednom druži, da se upoznaju, ako su već nisu, ili da se druži sa svojim vršnjacima i drugih osnovnih škola i da uživaju u ovom danu. Organizovali smo za njih još jednu malo iznenađenje. Kako što vidite, maturanti iz godine u godinu nosio je bijele majice, pa se pisuju jedni drugima iz razreda ili iz generacije prema školama. To ostaje njima u njihovom vlasništvu, pa se nekad sjete tih potpisa nakon 5-10 godina, ne znam, i budu sretni zbog toga. Mi smo kao općina naručili im još neka velika platna, slikarska platna, gdje smo oslikali stilizovano vrh brda Hum i toranj, repetitor, koji su na simboli i na grbu se nalazi općine Novo Sarajevo, i da ćemo im da se na ta platna po školama, naravno, svi potpišu, i ta ćemo platna dati trajno vlasništvo školama iz kojih su ti maturanti. Želimo na taj način da te škole sačuvaju uspomenu na tu generaciju maturanata i da iz svake generacije u generaciju se to ponavlja, a onda nađu neka prikladna mjesta gdje će se to nalaziti u školama. Koliki značaj za vas predstavljaju ovakvi događaj, s obzirom na to da ste maturanti, vjerujem da će vam ostati u sjećanju? Pa da, hoće, mislim, zato što mi smo bukvalno odrastali sa ovim drugovima i drugaricama što idu sa nama. 9 godina smo disali isti zrak i mislim da će ostati veliki jedan dio u našem srcu. Pa također slažem se sa njom još, dosta nas je zajedno išlo i u vrtić i nekako samo smo nastali da se družimo i još se više izbližili. Sada je jako teško prestati se družiti sa takvim ljudima. U životima ove djece završen je jedan lijep period, a iz općine Novo Sarajevo poručuju da će i u budućnosti nastaviti sa ovakvim događajima.